Širinašički kraj trenutno je jedno veliko gradilište jer se provode 120 milijuna kuna vrijedni radovi u okviru projekta poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Našice. Sada je otvoreno još jedno gradilište u granicama, a vrijednost ove faze radova je skoro 34 milijuna kuna s PDV-om. Dovršetkom ovog projekta Našice i okolica služit će za primjer jer će imati 99% pokrivenost kućanstava vodoopskrbom i sustavom odvodnje. Još jedno gradilište, još jedna investicija u okviru najvećeg projekta u povijesti grada Našica i šire okolice. Projekt poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Našice ukupno je vrijedan gotovo 208 milijuna kuna. Najveći dio u sufinanciranju dolazi iz sredstava Europske unije. Aglomeracija Našica kad se dovrši, mi ćemo imati praktično 99% pokrivenosti vodoopskrbe, gotovo jednako toliko i odvodnje, što je znatno iznad standarda Republike Hrvatske. No, moram pohvaliti kako Našički vodo, tako grad Našice i sve jedinice lokalne samouprave s ovog područja koje su dale svoj obol trud zapravo i pripremi tog projekta. Trebalo iskoristiti u pravo vrijeme mogućnost dobijanja, znači, sredstava iz otpratnog programa konkurentnosti kohezija, koji sa, evo, u ovom slučaju 70% sofinancira Europska unija. Da podignemo onu temeljnu kvalitetu života, a to je tekuća voda, i ako pričamo o ukupnosti i kanalizacija, gdje tekuću vodu, to ću naglasiti, dovodimo do svakog dvorišta, znači u 100%-nom obimu će naša gospodarstva, kućanstva i svi će imati pristup vodi. To je velika stvar za našu zajednicu. Na užem našičkom području trenutno su u tijeku radovi vrijedni 60 milijuna kuna, a ista je vrijednost i gradilišta u široj našičkoj okolici. Treba izgraditi 41,5 km vodovodnih cijevi, 3,5 km kanalizacijskih kolektora. Ako znamo da smo već započeli raditi i na području Donje Motiče više od 15,5 km kanalizacijskih kolektora, a ukupni projekt Našice je gotovo 85 km linijskih građevina, kanalizacije, vodoopskrba, govori zapravo da i ta kilometraža, da se radi o iznimno zahtjevnim i građevinskim poduhvatima. Projektom su predviđeni proširenje i rekonstrukcija sustava vodoopskrbe i odvodnje, povećanje broja korisnika, optimiziranje tlakova u vodoopskrbnoj mreži i poboljšanje sustava daljinskog nadzora i upravljanja sustavom vodoopskrbe. Drago mi je što smo, evo, i ovim našim građanima koji su malo dalje od središta grada, što ćemo im omogućiti pristup vodi, znači i jedan bolji i kvalitetniji standard života. I na kraju želio bih pozdraviti sve skupa i želio bih izvođaču radova što bolje vrijeme i da nema nekih velikih problema na gradištu i da se radovi završe na vrijeme i vrlo kvalitetno. Rok je za izvođenje je 2 godine i ja sam siguran da ćemo uz dobru suradnju sa investitorom, sa nadzorom, sa svima radove završiti u ugovorenom roku i kvalitetno. Predviđeni završetak projekta očekuje se do kraja 2023. godine.